pozdrav, poštovanje svim prisutnima, kolegicama i kolegama iz gradskih ureda, iz Vijeća gradske četvrti, vama medijima. Evo, obilazimo danas gradilište vrtića Sesvetski Kraljevec, budućeg vrtića Sesvetski Kraljevec. To je od projekata kojima trenutno upravljamo, projekata izgradnje, najveći projekt izgradnje, sa 14 odgojnih skupina, dakle 7 jasličkih, 7 vrtićkih, koji ćemo moći smjestiti već u narednoj pedagoškoj godini preko 250 djece, tako da nam je ovaj projekt iznimno važan, već smo puno puta o njemu govorili, a danas smo ovdje jer radovi teku prema planu i jer smo sada sasvim sigurni, izvjesno je da ćemo ovaj veliki vrtić moći uključiti u plan upisa za narednu pedagošku godinu. Da, no samo par riječi da napunim zamjenicu vezanu za arhitekturu ove zgrade. Tri stvari. Prvo, Grad Zagreb investira na izvrsnosti arhitektonskih projekata. Dan svima, hvala što ste došli na još jednu izvedenu konferenciju za medije gradske uprave. Malo se štrpite, nije toliko hladno, nadam se da je malo popustila ta zima i ti minusi. Ovako, imamo dvije teme koje bi htjeli iskomunicirati proaktivno, pa onda ćemo odgovarati na vaše pitanja. Na ovu sjednicu Gradske skupštine, kao što znate, koja će se održati u četvrtak, imamo dvije velike teme. Jedna je studija izvodljivosti za Centar za gospodarenje otpadom u Resniku. Ja ću podsjetiti, bilo je puno najava da će se graditi postrojenje s kojim će se omogućiti zatvaranje odlaganja Jakuševec u zadnjih 20 godina. Ali nikada nije došlo do faze gdje se ide na skupštinu sa konkretnom studijom, sa konkretnom tehnologijom, sa konkretnom lokacijom i sa konkretnom financijskom konstrukcijom. Treća ključna korist je treći stupanj pročišćavanja otpadnih voda, to je investicija od 94 milijuna eura, ili ćemo je financirati iz gradskog proračuna ili iz fondova Europske unije. Međutim, da je financiramo iz fondova iz Europske unije, što naravno svima u interesu, tako da novac u proračunu može ići za vrtiće i druge stvari, onda ne smije, kada završimo treći stupanj financiranje iz EU fondova, ne smije privatna firma biti upravljena pročistačem po pravilima Europske komisije. Tako da u tom smislu to su još jednom razlog zašto idemo u to. Treća točka koju bih htio danas izdvojiti, kojim idemo na gradsku skupštinu, mislim da je malo ispod radara ostala, jest zapravo, ajmo reći, plan investicija za urbanu oborinsku odvodnju u sljedećih 4 godine. Tu idemo u investicije od oko 22 milijuna eura investicije u oborinsku odvodnju, kako bi sve one situacije kada imamo velike padaline zbog klimatskih promjena, vrlo visoke padaline u kratkom vremenu, kako bi izbjegavali bilo kakve urbane poplave. To smo na neki način i najavili, to je gradska skupština izglasala, bila je inicijativa naših koalicijskih partnera SDP-a da se ide u tom smjeru. I tu će biti brojni projekti, poput, evo, recimo, i već rekao bi, nažalost, notorne urbane oborinske odvodnje podložnje oko Škorpekovoj ulici u Podsuse. Tako da, to je samo jedan od mnogih projekata urbane oborinske odvodnje. Ono što ljudi trebaju znati, da je oborinska odvodnja u Zagrebu glavnog posljedica u centru grada mješovitog tipa, što znači da na istom sustav se koristi i za kanalizaciju, odnosno za fekalne vode i za oborinske vode. Da nikada, koliko god da stavimo cijene žičare, nikada se neće moći sa prihodima prodaje karata žičare niti pokriti tekući operativni godišnji troškovi žičare. Znači troškovi zaposlenika, održavanja, nekakve energenata itd. A kamoli da ćemo moći iz tih prihoda žičare vratiti ni jedan euro kapitalne investicije koja je bila oko 80 milijuna eura. Znači, kao prvo, kad kažete sažetak, to zvuči kao da je to 5 stranica. Sažetak koji ide na studiju, sažetak studije koji ide na skupštinu je nešto što mi nismo obvezati napraviti prema ni jednom propisu prava. I dapače, mnoge skupštine županjske nisu niti upućivali svoje županijske skupštine kad su gradili Centar za gospodarenje otpada. Ovo nije sažetak od 5 stranica, ovo je sažetak od 50 stranica. U njemu su apsolutno sve bitne informacije i zapravo čak i reakcije razvojnih banaka kad smo razgovarali o kreditu za financiranje CGO-a, bilo da je ovo jedan od najvećih sažetaka i da su zapravo sve informacije unutra, što nije baš uobičajeno. Tako da u tom smislu, rekao sam zašto, zato što je to uobičajena praksa, znači
recite mi koje županije su bilo gdje, u bilo kojem stadiju, procjene studije utjecaja na okoliš ili bilo šta objavljivale cijele studije koje su tehničke, koje bi onda, gdje bi se zapravo onda u šumi, ajmo reći, u tim šumi podataka izgubile one ključne stvari. Ključne stvari su tehnologija, ključne stvari su kapaciteti, ključne stvari su troškovi, ključne stvari su utjecaj na okoliš i sve ono što ćemo prezentirati ponavljam gradskoj skupštini, a da to nismo obvezani. Vidi se određeni pomaci, ali ono što mene, s čime apsolutno nisam zadovoljan, jest, a ne vjerujem niti da je ministar zadovoljan s time, to su zamjenske kuće u gradu Zagrebu. I to je ono što, evo, bar mene isto zanima pojašnjenje, ali vjerujem da ćete ga i pitati danas, što se s tim dešava. Kad će to se ubrzati, jer to je nešto što apsolutno nije na Zagrebčani, a posebice oni koji žive u podsljemenskoj zoni, odnosno u tim predjelima, ne mogu biti zadovoljni.